Poštovani, dobrodošli. Vrijeme je za naše novo druženje s braniteljima i temama iz njihove svakodnevice. U vojarni 5. gardijske brigade Slavonski Sokolovi obilježena je 32. obljetnica osnutka te postrojbe tijekom Domovinskog rata. Kroz nju je prošlo više od 7000 pripadnika, a njih skoro 90 poginulo je u Domovinskom ratu. Smotrom pripadnika prve oklopno mehanizirane bojne Sokolovi, koju je obavio predsjednik Republike i vrhovni zapovjednik Oružanih snaga Republike Hrvatske Zoran Milanović, obilježena je 32. obljetnica osnutka legendarne 5. gardijske brigade Hrvatske vojske Sokolovi, osnovane upravo u Vinkovcima. Brigada je bila sastavljena većinom od postrojba iz Slavonije, najvećim dijelom pripadnika 204. Vukovarske, 108. Brodske, 109. Vinkovačke, 122. Đakovačke, 123. Požeške, 132. Našičke brigade te drugih gardijskih postrojba. Uz predsjednika Republike, vijenci su položena izaslanstva Hrvatskog sabora i vlade, Vukovarsko-srijemske županije te braniteljskih udruga proisteklih iz Domovinskog rata. Slavimo ovu 32. obljetnicu osnutka 5. gardijske brigade, slavne brigade koja je u Domovinskom ratu se istakla i u kojoj je dala 89 života za obranu domovine. Kroz brigadu je tijekom Domovinskog rata prošlo više od 7000 pripadnika. Poginulo ih je 89, a više od 300 ih je bilo ranjeno. Ponosni smo na samo sudjelovanje i na žrtvu koje podnijeli su svi pripadnici ove brigade da bi mi kao nositelji tradicije, današnji pripadnici, mogli raditi u slobodnoj državi i imati nekakvu budućnost. Obilježavanju 32. obljetnice osnutka Sokolova nazočili su brojni hrvatski branitelji, članovi obitelji poginulih i umrlih branitelja. Narednik Renato Kuzminski punih je 30 godina pripadnik ove legendarne postrojbe s kojim je prošao dug i pobjednički ratni put. 93. Maslenica, 94. zima, proljeće, Mostar, Livno, priprema za Oluju. Onda za vrijeme Oluje 5. gardijska brigada, istočna Slavonija, ali uvijek je 5. gardijska brigada izvojevala bitke i nikad nije se vratila sa terena da je bila poražena i izgubila. I za kraj poruka ovog prekaljenog hrvatskog branitelja i slavonskog Sokola. Pozvao bi sve mlade ljude, djevojke i mladiće koji imalo gaje tu neku volju za domovinom, za vojskom, da se priključe Hrvatskoj vojsci, jer to je častan posao, dobar posao, i one koji imalo se osjeća da bi mogao, nek dođe i nek postane hrvatski vojnik. Nakon svečanog polaganja vijenaca i paljenja svijeća za sve poginule, nestale i preminule hrvatske branitelje, služena je sveta misa u kapelici kraljice Svete Krunice i Svetog Ivana Kapistrana. Oko 8 sati ujutro 6. listopada 1991. počeo je velik napad agresora četnika JNA na slabo branjen hrvatski položaj na farmi Orlovnjak kod Antunovca. S jedne strane skoro 300 neprijatelja s 10 do 15 tenkova, a s druge šačica slabo naoružanih hrvatskih branitelja, uglavnom mlađih, bez obitelji, njih ne više od 25. Orlovnjak je odoljevao gotovo 3 sata, nakon čega je potpisana kapitulacija uz veliku cijenu. 6. listopada 1991. jedan je od najtežih antunovačkih dana u Domovinskom ratu. Erminu ni danas nije jednostavno prisjećati se bitke za Orlovnjak. Kaotično. S obzirom da su sa boka bili prvo probili tenkovima, to je nedaleko od jednog kilometara od nas, sa strane je bilo jedan odred, kako bi rekao, uglavnom garde koja je prvo su probili tenkovi s one strane i stenja, jel? Direktno odalo što je ušlo. Malo te ne okolili su, znači svi dečki koji su u prvi moment u smjeni toj bili, oni su nastradali. Mi koji smo dolazili u ispomoć, jednostavno nije bilo da se može vratiti, niti smo imali snage, niti bilo čega, ni ljudstva, ni tehnike, ni ničega, sila je ipak bila jača. Nažalost.
Nakon trosatne borbe pala je farma Orlovnjak, a potom su pali svi oni preživjeli branitelji i civili koji su pali u neprijateljske ruke. Od izvora do izvora brojke su različite, spominje se od 8 pa do čak 15 ubijenih, a ono što je sigurno je da se za njih 6 još uvijek traga. Ostaje žal, evo, nakon 33 godine da ljudi koji su ovdje dolazili zapaliti svijeću za svoje nestale koje nisu pronašli ni dan danas, evo, tih ljudi danas nema. To je jedan žal, evo, što nakon 33 godine oni nisu dočekali da nađu svoju djecu i evo, mi moramo dalje raditi, moramo dalje se truditi i probati to nekako završiti priču da barem saznamo gdje su i da ih dostojno pokopamo. Na Orlovnjaku su toga jutra u smjeni bili uglavnom mlađi branitelji, mnogi od njih maloljetni, koji su u rat otišli iz roditeljskog doma. Ermin ih se prisjeća imenom i prezimenom, a ni 33 godine kasnije emocije nisu ništa blaže. Svake godine je normalno da sjećanja se vraćaju i to ne po dobrome, jel? Svi mi dobro znamo šta je bilo u globalu, a sami mi sudionici koji smo djelovali i bili u tom periodu, mi svake godine osjetimo i to debelo, jer se sjećanje vrate i tih dana najgore nam je, jer ne može čovjek jednostavno, ne znam ni kako bi to opisao. Jer svi ti koji su ostali ovdje i koji su nastradali, to su sve ljudi i dečki koji su živjeli i bili i školu smo išli zajedno. Žrtava Orlovnjaka, njihove obitelji, suborci, sumještani i predstavnici izvršne vlasti prisjećaju se polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća na spomen obilježju podignutom na mjestu na kojem su pronađeni neki od njih. Domovinski rat temelj je Republike Hrvatske i na čelu sa prvim hrvatskim predsjednikom doktorom Franjom Tuđmanom uspjeli smo ostvariti slobodnu i neovisnu Republiku Hrvatsku koju danas iz godine u godinu želimo razvijati da bude bolja, uspješnija, a da imamo isto tako budućim generacijama na ponos ostaviti sve ono što su hrvatski branitelji sanjali. Oni koji su pali traju nama koji živimo, a isto tako žrtva hrvatskih branitelja nikada se neće zaboraviti. A u Osijeku je obilježena i još jedna obljetnica osnutka zrakoplovnog voda, kada su amateri i razni volonteri i dragovoljci dali svoj doprinos u osnivanju nečega što će biti preteča današnjih suvremenih oružanih snaga. Svečani prelet u čast samostalnog zrakoplovnog voda Osijeka povodom 33. godišnjice osnutka. Sve je započelo ovdje u zračnoj luci Osijek-Čepin u prvim danima listopada 1991. Kad je došao pokojni Marko, dašli smo sedno tamo u onom ćošku i predložio je da sutra dan preletimo prve avione na Đakovo, jer je to bio oslobođeni nekakav teritorij koji je bio slobodan. I ujutro smo sjeli u avion, ja i pokojni Marko, i preletili avione za Đakovo. I odatle počinje ta priča o kojoj se više manje sve više manje zna. Ali nije na odmet podsjetiti se herojstva koje je graničilo s ludošću. I dan danas, dok ja kolegama iz Srbije pričam šta smo radili, oni ne vjeruju. Ili je navigacija bila satelitska, bombe izrađene doma, praktično iz plinske boce, avion za zaprašivanje usjeva, tako da. Eto, u mrkloj noći normalno, jer bi nas po danu vidjeli, brzine koje su bile manje od one koje su tada sredstva JNA radari mogli loviti, jer su bile ispod 180, što je bio minimalni limit, znači da bi se cilj vidio. Tijekom svog kratkog, ali učinkovitog djelovanja, samostalni zrakoplovni vod Osijek potpisao je neke od ključnih akcija Domovinskog rata. Prva djelovanja koja su bila u principu, bacali smo lijekove i sanitetski materijal i onu prvu pomoć koja je trebala na Vukovar sa padobranima, i poslije toga se je, nažalost, agresija na Vukovar pojačavala i odlučili smo se, u stvari naš zapovjednik Marko Živković je odlučio da će se borbeno djelovati na Vukovar i počeli smo praviti te bombe koje su bile od bojlera, znači mi smo ih popularno zvali bojleri, ali su bile boce, plinske boce, one velike, industrijske, u njih je slagan eksploziv i sav taj materijal koji je trebalo, i one su onda bile bacane na Vukovar.
Samostalni zrakoplovni vod odradio ukupno 185 letova, od čega 36 borbene prirode, a u posljednjem takvom poginuo je prvi zapovjednik voda Marko Živković, zajedno s još trojicom kolega. Znači, ta posada tog zrakoplova koji je tada letio na Njemce da bi se pokušao urušiti most na Njemcima, pošto je bilo najavljeno da će se vršiti prelazak i zauzimanje onog dijela iza otoka. I međutim, ja mislim da je tu bila i neka druga priča u pitanju. Oni su dovukli kubove, čuvene one njihove kubove koje su imali ruske rakete protuavionske, i sa tim kubovima su, ona njega nije mogla pogoditi na toplinsku energiju, nego su ih uhvatili radarima. Oni su njima u stvari prošli ispred njih i na taj način su oni njih srušili. Ne samo da su bili strah i trepet za neprijatelja, već i anđeli čuvari naših branitelja. A to je da smo od istih tih naših ljudi, uz tih aviona, formirali jedan zrakoplovni drugi vod koji je humanitarno djelovao, pa je na području Pleternice sa područja Bosne i Posavine prevozio ranjenike do Zagreba. Tako da smo, evo ja ću vam reći brojku, 141 ranjenika prevezli, niko nam nije umro u avionu do Zagreba. Kroz samostalni zrakoplovni vod Osijek prošlo je 50 pripadnika, a na 33. godišnjicu osnutka prisjetili su se četvorice stradalih suboraca. Ono što su oni učinili za vrijeme Domovinskog rata je nešto što, da živimo u Americi, završilo bi u nekom hollywoodskom filmu. Dakle, priča je u toj mjeri nevjerojatna, ispunjena iznimnom hrabrošću. I stoga mislim da to treba još puno više isticati nego što to se čini do sada u hrvatskoj javnosti, jer zaista ovi ljudi, pripadnici prvog samostalnog zrakoplovnog voda Osijek, dakle i oni njihovi herojski podvizi tijekom Domovinskog rata su nešto na što, ja mislim, cijeli hrvatski narod može biti ponosan i oni zasigurno mogu biti uzor svima nama. Vukovar je prošle godine posjetilo više od 50.000 turista. Mnogi su željeli kući ponijeti uspomenu na taj grad. Bio je to jedan od glavnih razloga zašto se prije godinu dana krenulo u širenje suvenirnice Vukovarskog vodotornja. Radovi su gotovi, te je dograđenu suvenirnicu otvorio vukovarski gradonačelnik. Uvijek se lijepo prisjetiti posjete nekom gradu u kojem smo bili. Ono što gosti najdraže nose iz Vukovara od suvenira je... Najpopularniji su suveniri vodotornja u svim oblicima, dimenzijama, nekako to ipak najprodavaniji. Nakon toga mali suveniri, magneti, imamo jako puno učenika terenske nastave, tako da su to ti nekakvi prihvatljivo cjenovno svima. Od sada će vukovarski gosti imati veći izbor suvenira. Od novih suvenira smo nadodali medare koji tu djeluju na području Vukovara, domaće rakije, tako da je to novo u ponudi. Imamo medenjake i još nekakvi suveniri, spomenici koje do sada nismo imali. Bogatiju ponudu omogućilo je proširenje suvenirnice Vukovarskog vodotornja. Dodatno obogatili ponudu koju ima vodotoranj, ali na način da kroz ovu novu suvenirnicu, kroz veću površinu od 70 kvadrata, jednostavno stvorimo jedan ljepši ambijent i bolji doživljaj za sve posjetitelje vodotornja. Vukovar je u prošloj godini posjetilo preko 50.000 turista, a mnogi od njih su željeli i kući ponijeti uspomenu na grad na Dunavu. Bio je to jedan od glavnih razloga zašto se prije godinu dana krenulo u proširenje suvenirnice. Gdje će kroz jedan uređeniji način i pristupa samom postavu vodotornja, ali i po napuštanju tog postava, odnosno na izlasku iz vodotornja, biti u jednom urednom, prostorno kvalitetnom ambijentu sa kvalitetnom ponudom i suvenira i svega onoga drugoga što se nudi. A što je omogućeno kroz ovu investiciju vrijednu oko 408.000 eura. Cjelokupna priča je uslijedila, ukoliko ćete se prisjetiti što smo i govorili, i tijekom obnove vodotornja i nakon toga, da je vodotoranj živo tijelo, živi proces koji će neprestano trebati u kontinuitetu nadograđivati. Upravo je, evo,
danas nekoliko godina nakon samog otvorenja je ova nadogradnja najbolji dokaz tome. Fond je pratio ovaj projekt zahvaljujući javnom pozivu za kapitalna ulaganja za one javne institucije koje ulažu u razvoj grada Vukovara. Od 15 projekata ovo je jedan od njih. Njega smo pratili kroz 2 godine, prošlu i ovu, sa 160 otprilike tisuća eura. Zašto je taj projekt na listi od 15 izabranih? Evo, isto tako je Mirela napomenula prije, zato što uvodi, znači fond se trudi ne ulagati samo u infrastrukturu, u čisto građenje, nego uvijek tražimo tu dodanu vrijednost koju smo prepoznali u ovom projektu. Fond za obnovu i razvoj grada Vukovara u ovoj investiciji sudjelovao s oko 325 tisuća eura, dok je preostali iznos financiran od strane grada Vukovara i Vukovarskog vodotornja. Obilježen je Dan policije i blagdan Svetog Mihajla, tim povodom prigodan je program, kao i svake godine, održan ispred Policijske uprave Osječko-baranjske. Kako su istaknuli, žele više surađivati s građanima, među prvim akcijama koje najavljuju jest angažman njihovih koordinatora koji će u školama održavati edukacije za roditelje, učenike i prosvjetne djelatnike po pitanju opće sigurnosti. Luka se za zvanje policajac davno opredijelio. Kaže da je oduvijek želio razotkrivati nedjela s one strane zakona, a kao probodnom policajcu trenutno su mu, kaže, najizazovnije noćne smjene. Radim u policiji već 3 godine i ovo je za mene jedna velika čast. Ja se nadam da mi nećemo izdati ni državu ni građane. U prigodi obilježavanja Dana policije istaknuto je kako upravo sigurnost u prometu vrlo teško čuvati. Zbog crne statistike planiraju se sada i tjesnija suradnja i edukacija sa skupinama građana. Imamo povećanje prometnih nesreća, imamo povećanje čak za 18% lako i teško ozlijeđenih u tim prometnim nesrećama i 10 osoba je smrtno stradalo u tim prometnim nesrećama. I tu sad poduzimamo određene aktivnosti i to ćemo krenuti od osnovnih škola gdje ćemo imati koordinatore u svim osnovnim školama koji će držati predavanja kako znači učenicima, nastavnicima, tako i roditeljima i vjerujemo da će dugoročno i to dati efekta u sigurnosti prometa i da će biti manje stradavanja. Učinak na području suzbijanja kriminaliteta i rješavanja kaznenih djela prošle godine u odnosu na prometnu problematiku bio značajno bolji. Što se tiče statistike i otkrivačke djelatnosti, mogu reći da smo tu jako dobri, uvijek smo preko 80%, znači ukupna razriješenost kaznenih djela. Od težih kaznenih djela imali smo 10 ubojstava u pokušaju, sve smo razriješili, imali smo 8 razbojništava, 6 smo riješili. Policajci su najvažnija karika u čuvanju reda i mira. Hrvatska ih ima oko 500 na 100 tisuća stanovnika, čime smo pri vrhu u Europskoj uniji, a čak trećina naših policajaca je zadužena za čuvanje granica. Problema s popunjavanjem redova policija navodno nema, a još manje otkad su im nedavno drastično porasla materijalna prava. Da, materijalna prava, definitivno očekujemo da će čak i biti više kandidata sada za policiju, da će policija biti još malo primamljivija za naše polaznike, jer ovo je prvi puta da je drastično povećanje plaća policajaca, pogotovo ovih znači na terenu. Popunjenost je, kažem, jako dobra, ima dovoljno policajaca i tu ne moramo brinuti. Uz materijalna prava ulaže se stalno i u opremljenost službenika. Tehnologija u nadzoru prometa od prije već pomaže, a uskoro će novi iskorak nakon jednog propalog pokušaja biti kamere na policijskim odorama. Upravo na kolegiju ministra, to je već sada u završnoj fazi, raspravljamo o uvođenju ponovo kamere. Uskoro očekujemo da će biti to u javnoj raspravi. Svi policajci će znači imati kamere opet na sebi, to će olakšati zapravo i zaštititi kako policajce, tako i građane. Dan policije svojim se odazivom uveličali mnogi dužnosnici, odajući priznanje ovoj struci. Sasvim sigurno naši policajci da ne rade ovako dobro svoj posao, sasvim sigurno Hrvatska ne bi bila jedna od najsigurnijih zemalja Europe, sasvim sigurno. Želio bih naglasiti kako su policijske snage bile te prve koje su za vrijeme Domovinskog rata bile prva oružana sila i koje su obranile pa i Osijek, rekao bih, a i našu Republiku Hrvatsku, a isto tako danas su jamac sigurnosti za sve ono što mi, po čemu je Hrvatska, pa i grad Osijek, prepoznatljiv. Poput vojske i suvremena policija počiva na svojim pretečama i redovima iz Domovinskog rata. Skupo je plaćen ustroj hrvatske policije, a u današnjoj prigodi Dana policije i njihovog zaštitnika Svetog Mihajla okupljeni su se poklonili cijeni života. Naime, samo iz ove policijske uprave u ratu je poginulo 60 policajaca. Toliko u ovom izdanju. Hvala što ste bili i sada s nama. Za 2 tjedna se vidimo opet ako želite. Hvala i doviđenja.